Kekin, vidjeli smo izjavu gospodina Čačića, mislite li da je to stvarno ili riječ o političkom blefu, kako bi se ostvario neki politički cilj? Mislite izjavu o tome kako izlazi iz vlade? Pa moj odgovor na to je koji put on to sad izlazi iz vlade. Dakle, vidjet ćemo, ali isto tako mislim da taj potez i kad bi se realizirao nije osobito opasan, zato što već znamo da imamo listu čekanja Zeko Hop zastupnika koji će se rado prebaciti u vladajuću većinu. Tako da bojim se da je točno kada premijer kaže da mu je vlada stabilna, no to što je vlada stabilna ne znači da je funkcionalna i u tom je problem. Dakle, ona je stabilna zato što imaju političku trgovinu, dogovore se, imaju ruke u Saboru, imaju razne barešiće koji su pod optužnicama Europskog javnog tužitelja, razne kaj biti što biti tušake koji petkom dođu i glasaju. Ali koliko je funkcionalna vidimo po tome kako mu se smjenjuju ministri, dakle smjenjuju se ili radi prenabreklih afera, ili radi toga što su te afere još za vrijeme ministrovanja buknule u kaznene postupke, odnosno uhićenja, ili odu bez razloga, bez da nam kažu razlog, kao ministar Marić, a onda dolaze novi i sad već vidimo da je to pravilo, a ne iznimka, dakle da premijer više nema u svom stranačkom bazenu dovoljno kompetentnih ili ambicioznih koji bi išli na te pozicije, nego peca izvan stranačkog bazena i opet, što je stvarno impresivno, uspijeva upecati upravo one koji su već pod aferama. Dakle, hoćete ministra Paladinu i danas slušamo kako je lagao kad je govorio o javnosti, hoćete novog ministra Primorca koji je recimo smatrao da je on prvi na redu da se cijepi sa 36 godina prije svih bakica i dedeka od 85-90. Evo tako naš novi ministar financija vidi javni interes. Živi bili pa vidjeli kako će voditi ministarstvo. Tako da ponavljam, vlada je nažalost stabilna, ali nije funkcionalna. I to je ogroman problem. I mi smo rekli već nakon ministra Horvata da je bilo vrijeme da se vlada raspusti, da je vlada propala i da se ide na izbore. I to mislimo i sada.